Problem u tim, že na to zavod parasti u jednim z najčešćih produkcijnih kad kjer u pitanju financiji, muša sami finansovat subvencionalnu naftu, a već čekat, že bi im država refundovala rozliku. Veljen je hodni obezpečit penjež za to. Evo, teraz predavim kukuricu, razumijem, predam je kukuricu, još kad sam vaš bol tako, je, da pravim kukuricu po 15 dinari, primušenisam da vežem to to da opušit 50 dinari, razumijem, se gorio. E da do, po, povrači do A teraz se čuje, že u nisu razvojnice, kada uplacuje se kad na vece, na vekšu količinu, prek 50 litri goriva, isto ma se skoro isto gorivo vize. 3 dinari vize drakše, jak tak. Vize 103 dinari vece. Takže ne muši se lagerovati doma. Ne lageruje se tam 12 mješaci. U januaru še uplaci i 12 mješaci može se vicahovati gorivo. Po teraz parasti boli primušeni za baš kratki čas prežat šitsku subvencionovanu naftu, na ktoru maju pravo, A więc musieli czuwać po nieusłownych obiektach, co bardzo ważne za bezpieczeństwo.